Geostrateška pozicija i razvoj Hrvatske u novim okolnostima. Nakon Drugog svjetskog rata svijet je geopolitički uređen na dva velika bloka, jedan predvođen SAD-om i drugi predvođen SSSR-om. Nakon razilaženja istočnog bloka 90. godina, svijetom počinju dominirati Sjedinjene Američke Države i to ekonomski, monetarno, vojno, politički, ali i kulturno, preko svoje pop kulture uz model razvoj kao zapad. Danas, 2022. godine, živimo u vrijeme kada hegemonija SAD-a nestaje, a dok u isto vrijeme vidimo stvaranje multipolarnog svijeta. Svijet bez hegemona koji traži balans između velikih država i blokova i koji treba zaustaviti prevlast bilo koga na štetu drugoga. Upravo sada dolazi do preslagivanja moći, te se ona sve više seli sa zapada, iz Europe i Amerike, na istok, prema Kini, Indiji, Indoneziji i Rusiji, te drugim državama okupljenima oko Šangajske organizacije za suradnju i BRICS-a. Ključan, a možda i završni čin tog preslagivanja je upravo rat u Ukrajini, koji, iako lokalnog karaktera, ima globalan utjecaj. Rat je uvijek stravična stvar i onaj koji napadne prvi je uvijek agresor i moralni gubitnik. Međutim, svijet nije Disneyland, već splet slojevitih odnosa i interesa u kojem vlada real politika, te na geopolitičkoj razini stvari stoje nešto drugačije. Oduvijek prezirem imperijalizam, učestalo miješanje moćnih država u tuđe poslove, gaženje suvereniteta drugih naroda i država, osobito autohtonih naroda. Ukrajina je, nažalost, i prije ovog rata bila jedna od najsiromašnijih i najkorumpiranijih zemalja Europe i svijeta. Po imperijalističkom scenariju viđenom toliko puta prije, američka je vanjska politika preko svoje obavještajne agencije CIA i drugih službi organizirala smjenu vlasti, odnosno Euromajdan u Kijevu. A radi se dakle zapravo o puču kakvi tipično dolaze iz američke kuhinje. Američki visoki dužnosnici poput Victoria Nuland i raznih članova kongresa dolazili su tamo potpirivati sukobe i ubrzavati događaje. A ne bi me iznenadilo da je sve to koordinirano i financirano iz lokalne američke ambasade. Instalirana je nova marionetska vlast s izraženim ekstremističkim elementima koja je odmah počela zatirati sve rusko i stvarati od Ukrajine antirusiju. Progonile su se političke stranke i političari, ruski jezik i identitet te nepodobni mediji. Željelo se od ruskog stanovništva i od ukrajinskog ruskojezičnog stanovništva stvoriti Ukrajince na silu. Reakcija druge strane bila je zauzimanje Krima i separatizam Donjecka i Luhanska. Takva puzajuća ratna situacija je trajala 8 dugih godina, od 2014. do 2022. uz značajne, ali zaboravljene i nespomenute žrtve na obje strane. Plan SAD-a, a onda i NATO-a, bio je od Ukrajine napraviti jedan antiruski bastion. Za vrlo malen novac Amerika je dobila cijelu jednu Ukrajinu, cijelu jednu državu da se bori protiv Rusije. Pod svaku cijenu se moralo izbjeći diplomatsko rješenje poput onoga u Minsku, koje niti u jednom svom obliku nije zaživjelo. Na kraju krajeva, zašto potrošiti toliko vremena, novca, resursa i sredstava za preuzimanje vlasti u nekoj zemlji da bi na kraju bio sklopljen mir? Nema logike. SAD je država koja ratuje skoro sve godine svog postojanja, a velik utjecaj na vanjsku politiku imaju strukture duboke države. Ono što su predsjednici Eisenhower i Kennedy u svojim govorima upozoravajući nazvali vojno-industrijski kompleks. Životi stotina tisuća ljudi koji sada stradavaju u ratu, što sa ukrajinske, što sa ruske strane, ništa ne znači tim strukturama. Oni su spremni žrtvovati cijeli ukrajinski narod, samo kako bi nekoliko udaraca ili možda tek ogrebotina zadali Ruskoj federaciji, do posljednjeg Ukrajinca. Spremni su žrtvovati i Europu, i sve u Europi, i njezinu privredu i stanovništvo. To i rade. Nije njima stalo ni do njihovog američkog naroda. Dakle, ovdje se zapravo radi o ratu istoka i zapada, što se vidi iz pristupa prema sankcijama Rusiji. Tek 1/4 svijeta, uglavnom iz Amerike i Europe, uvela je sankcije, dok 3/4 svijeta to nisu učinile. Jedan od ciljeva rata je i uklanjanje američkog dolara kao svjetske rezervne valute, odnosno zamjena istog novom valutom, vjerojatno košaricom valuta, poput rublje, rupija, indonezijske i indijske, juana te zlata. Umjesto da se ovdje u Europi upru iz sve snage da dođe do mira, da se povede mirovna inicijativa, diplomacija, oni još više eskaliraju rat. Na vatru koja gori u Ukrajini baca se ulje. Ukrajina je i prije rata iz Europe dobivala mnoge milijarde eura pomoći, ali nema jasnih dokaza gdje je taj novac otišao, prema Europskom revizorskom sudu i njihovom nalazu.
Vlada Zelenskog u 2022. godini dobila je 90 do 100 milijardi dolara pomoći, a nedavno je samo Europska unija na to sve odobrila još 18 milijardi eura potpora ukrajinskom proračunu. Koliko te pomoći završi kod onih kojima je i namijenjena, a koliko potone u moru korupcije, pitam se. Sam Zelenski nije siromašan čovjek, već posjeduje nekretnine diljem svijeta. Izvor toj imovini ne bih tražio u tome što se bavio komedijom u jednoj siromašnoj istočnoeuropskoj zemlji, već u vezama s ukrajinskim oligarsima, strukturama u SAD-u i spominjanjem u skandalu Pandora Papers. Naša Hrvatska u ovom sukobu želi biti papskija od pape i gura se u prve redove. Umjesto da proglasimo trajnu neutralnost, guramo se da budemo na vrhu koplja. Zar nam je to potrebno? To nije naš rat. Treba dokinuti suludu politiku sankcija kojom polako, ali sigurno dolazi do urušavanja Europe i europskog gospodarstva, a posljedice toga gledamo svaki dan, odnosno tek ćemo vidjeti. Što misli hrvatska vlada? Naravno ne misli ništa jer nije njezino da misli, nego da služa. Veži konja gdje ti gazda kaže. Mnoge se politike poput vanjske politike ne donose u Hrvatskoj, već se u Hrvatskoj samo potpisuju, prezentiraju i promoviraju. Taoci smo jednog čovjeka, premijera Andreja Plenkovića, u njegovoj bahatosti, egoizmu i želji za osobnim probitkom u europskim i drugim globalističkim krugovima. On žrtvuje hrvatske resurse, novac i bez ikakve kritike slijedi ono što mu se kaže. Hrvatska je za njega tek jedna stepenica koju treba dobro zgaziti kako bi se uspeo ka drugim, boljim i moćnijim pozicijama. Hrvatska nam mora biti prva, a ako europski kontinent želi opstati, mora sebi biti prvi, a ne biti poslušnik SAD-a, ali niti Moskve ili bilo koga drugoga. Vidimo da je EU zadnjih 10 godina, pa i više, u trendu dezintegracije, sa sve većim problemima, deficitom demokracije, nesuglasicama, neslogom, a tu je naravno i Brexit. S druge strane, zemlje BRICS-a postaju ekonomski, po stanovništvu i raznim drugim faktorima sve značajnije i moćnije, šireći se na nove članice poput Argentine i Irana. Strašni rat u Ukrajini će kad tad završiti i bit će sklopljen mir. Za koga će taj mir biti povoljan? Hoće li biti povoljan za Hrvatsku? Hoće li se mijenjati kakve granice? Nama prioritet treba biti opstanak i razvoj Hrvatske države i društva i tome trebamo prilagoditi sve naše politike, pa tako i geopolitiku o kojoj sada govorim. Za tako nešto naša vlada je u potpunosti nesposobna i slijepo sluša Brisel, de facto glavni američki grad u Europi gdje je sjedište i Unije i NATO-a. Nema opstanka na tuđoj moći, pa dolazila ona ili sa istoka ili sa zapada. Hvala.